kušanjem tradicionalnih savskih slatkih i slanih jela i specijaliteta od ribe, Zagrepčani su danas u sklopu Flora Arta na Bundeku mogli osjetiti čari savskog sajma, koji je održan u sklopu projekta Lijepa naša Sava. Uz tradicijske nošnje, pjesme o Savi kao i ukusne delicije napravljene po starim recepturama savskih krajeva, održan je do sada najsadržajniji sajam koji promovira život u Savu. Lijepa naša Sava 6 godina podsjeća građane da se vrate rijeci Savi, da se vrate isto tako i sve aktivnosti, potencijali rijeke Save u ekonomskom smislu, u ekološkom smislu, ali i u društvenom smislu. Upravo zato danas ovdje imamo na Savskom sajmu u Zagrebu cijeli niz izlagača tradicijskih obrta, zanata, rukotvorina, prikaze starih običaja. Titula najinovativnijeg prikaza života uz rijeku Savu ove godine svakako pripada vrijednim studentima Tekstilno-tehnološkog fakulteta, koji su predstavili jedinstvenu odjeću i modne dodatke nadahnute motivima Save, ali na poprilično suvremen način. Ja sam jako zadovoljna, nadam se da su i studenti zadovoljni, organizacija je protekla kako treba, evo sad smo u završnoj fazi, dakle toj prezentaciji i bilo je zabavno. To želimo reći da je bitno uz poticanje potencijala poput ekoloških proizvoda potaknuti i ekološku odjeću, odjeću od prirodnih materijala, a Sava nam usto može biti i nadahnuće za oblikovanje te odjeće. Ipak najbolji dizajn prema mišljenju struke osmislila je Helena. Osmislila sam košulju od lana koja asocira na narodne nošnje Zagreba i okolice, a na koju su tehnikom veza aplicirani motivi zagrebačkih savskih mostova, čija je zapravo simbolika povezivanja ljudi, života starog i novog dijela Zagreba. Koliko je lijepa naša Sava najbolje znaju oni najmlađi. Zahvaljujući likovnoj radionici Savu iz dječje perspektive prikazali su i klinci iz dječjeg eko vrtića Jabuka. Hrvatske vode su naši kumovi i naš, sve što radimo, pogotovo ovu pedagošku godinu, je vezano uz sliv i uz rijeku Savu. Od istraživanja vode, od odlaska u laboratoriji Hrvatskih voda, do svih aktivnosti dramskih, umjetničkih, likovnih. Ovogodišnjim sajmom, usprkos nepredvidivim vremenskim prilikama, izlagači su jako zadovoljni. Mi smo ovdje drugu godinu, jako nam je lijepo, zadovoljni smo jako. Na ovaj način će se sigurno ta granica pomicati, dakle približavat će nam se ta Sava, koja nažalost nemamo grad na Savi, šteta, ali samo osvješćivanje će nas voditi u tom smjeru. Sviđa mi se ovo zato što ljudi mogu vidjeti različite ekološke proizvode, različite stvari. Zadovoljni izlagači znače i još zadovoljnije posjetitelje. Lijepo je. Da vam se sviđa ovaj projekt Lijepa naša Sava? Je, lijepo je, da. Kako ne, svake godine smo ovdje. Svake godine smo ovdje i lijepo je, lijepo. Sajam koji na inovativan način promovira ljepote rijeke Save otvoren je još samo sutra, kada zajedno sa Flora Artom ljepote proljeća, ali i savske tradicijske običaje, na zagrebački Bundek vraća tek na godinu.